Dobivamo Neostar, takozvani transportni, isto neinvazivni respirator, odnosno nazalni CPAP, neopat, i dobijemo bilirubin. Isuse, svašta se sve. Pa jesmo glome. Glome su nas dobro, da. Pa je, ako je žrtvo. Uređen za neinvazivno mjerenje bilirubina kod rođenčadi, preko kože, znači uređaj koji je u potpunosti neinvazivan za novorođenče i definitivno jedan od dobrih alata za kliničku dijagnostiku i za diferencijalnu dijagnozu liječnicima. Ovo je uređaj koji čisto pokaže koje su vrijednosti, da li rastu ili idu prema nižoj. Ovo, evo, stižu. Evo danas dobivamo jednu jako vrijednu donaciju za naše pacijente koji su rođeni prije vremena. Znamo da oni dominantno imaju svi problema sa disanjem i ovaj puta dobivamo dva uređaja koji promoviraju i omogućuju im da oni spontano dišu onoliko koliko mogu, a da ostalo za njih napravi taj uređaj. Uređaj za mjerenje bilirubina iz krvi. Znamo da su nam svi žuti, neki manje, neki više. Kako su oni jako mali, ovaj uređaj nam omogućuje da žutilo kontroliramo kroz kožu, bez da invazivno moramo bosti tako sitno dijete. Dobar dan svima, evo u ime KBC-a Osijek, u ime ravnateljstva, u ime svih zaposlenika, jednako tako u ime svih naših pacijenata, iskreno hvala Udruzi Palčići i klubu navijača Dinama Bad Blue Boysima, što su osigurali ovako vrijednu donaciju i korisnu donaciju, vrhunske medicinske uređaje koje će zaista podići razinu zdravstvene zaštite za ove najmlađe. Evo, nakon Petrove i Merkura, koji su dobili svoju opremu u akciji Vratimo Palčiće za Petrovu, Palčići i navijači Dinama su krenuli dalje za cijelu Hrvatsku i tu smo, evo, nakon Splita i Rijeke, konačno stigli u KBC Osijek svim našim malim slavonskim prijateljima donijeti 4 vrijedna uređaja. Vrijednost današnje donacije je 457.000 kuna. Akcija je u biti krenula nakon zagrebačkog potresa da vratimo naše Palčiće, naše najmanje prijatelje u Petrovu. Drago mi je da se proširila na cijelu Hrvatsku. Svjesni smo da su sve navijačke skupine i svi navijači, svi dobri ljudi u Hrvatskoj se uključili i zato jesmo uspjeli osigurati sredstva za još drugih bolnica, još drugih uređaja. Da.
Dobar dan.